7 navečer kada sam izašla iz kuće tog dana. Rekla sam da idemo malo prošetati. Teško je to sada objasniti, kao svjesna si sebe, ali i nisi. Malo mi se vrtjelo u glavi jer sam postala svjesna da ću se uskoro baciti. Telefon je zazvonio. Mama. Nisam se javila. Zvala je 5 puta, pa poslije par minuta ponovno. Počela sam plakati. Izvukla sam telefon iz jakne, nazvala mamu i plačući joj rekla: Mama, ne mogu više, želim se ubiti, pomozi mi, mama. Počela me smirivati. Birala je rečenice i rekla da ostanem tamo dok ona ne dođe, ali ja nisam željela da dođe dok joj sve ne ispričam. I rekla sam joj sve što mi govore u školi, rekla sam joj da sam loše, da ne volim školu i da ne volim život. Ona je samo plakala. Dušo mamina, reci mami, molim te ljubavi, nemoj to napraviti. Dušo, molim te, mama. Dok smo plakale preko telefona, tata je došao po mene, mokar, uplašen i jecajući. Posljednjih mjeseci liježim i budim se kao prebijen pas. Kad uopće ne smognem snage da ustanem. Mračne me uspomene obično dohvate čim otvorim oči. Dok tako ležim izgubljen među jastucima i pokrivačima, tamne me misli zapljuskuju poput plimnih valova. Danima mi već razderu i muče. Grče mi utrobu do te mjere da ponekad povratim od muke. Jedno je već sigurno. Beskoristan sam, zapušten, posve potrošen i sam. Nitko mi više ne može pomoći. Nema mi pomoći. Bol u želucu i mišićima sad je već gotovo neizdrživa. Možda bi bilo najbolje da napokon okončam ovu ružnu agoniju. Možda je ipak na koncu svega sazrelo vrijeme da dignem ruku na sebe. Dogodilo mi se to 3 mjeseca nakon poroda. Na silu su me presvlačili, inače se ne bih nikada ni presvukla. Pokušala sam suicid 3 puta. Kada sam mislila o životu, zatvarala sam oči i povlačila se u kut, zaklanjajući se rukama kao da će me udariti grom. Jednoga dana moja djevojčica, koja je imala već 3 godine, došla me pozdraviti prije polaska u vrtić. Između mene i nje nalazila se jedna stepenica i ona je pala preko nje. Bila sam tamo, vidjela sam, ali nisam ništa poduzela, nisam nikoga zvala. Nisam ništa napravila. Nakon toga nazvala sam supruga u ured i rekla da počinjem s terapijom. Prvu sam krizu imao s 11 godina. Jedne sam se noći probudio urlajući: umirem. S jednom sam rukom čvrsto stezao grlo. Osjećam sam kako se gušim. Dotrčali su moji roditelji i smirili me. Ali ja sam nakon toga prestao normalno spavati. Prestao sam jesti. Te sam godine morao napustiti školu. Svega sam se bojao. Zbog svega bi se tresao. Nisam mogao biti s drugim ljudima, jer bi se bez povoda i motiva počeo plakati. Naučio sam se iscrpljivati samo da mogu spavati. Iako vam se problemi koji vas trenutno pritišću čine prevelikima i situacija u kojoj se nalazite se možda čini bezizlaznom, rješenje postoji i postoje ljudi i stručnjaci koji vam mogu pomoći. Depresija je bolest koja se uspješno liječi. Zatražite pomoć, niste sami. Iako mislite da vašu bol i vašu unutarnju patnju koju trenutno osjećate ne može nitko razumjeti, postoje ljudi koji ju mogu razumjeti. Potražite pomoć. Kao na autocesti kad vozite auto i vidite da nemate više goriva i snage, nemojte čekati drugo odmaralište. Skrenite odmah. Potražite pomoć. Nemojte šutiti o ovome, jer to se događa. Mogla sam biti djevojka koja je prije nekoliko dana sebi oduzela život, ali nisam. Molim vas, prenesite moju priču i napišite da sam rekla da nije sramota tražiti pomoć. Na vlastitu sreću nikada nisam digao ruku na sebe, a bila je zabluda da sam bio napušten. Uz mene su oduvijek bili moja majka i prijatelji. Upravo na njihov nagovor otišao sam na psihoterapiju, a ona me uvjerila da uvijek postoji izlaz, čak iz najgore životne nedaće. Ljudi misle da se depresija ne liječi ili ako se liječi, da se stanje nešto poboljša, ali nitko ne zna zašto. A nije tako. Tko je depresivan mora znati da se može potpuno izliječiti potpuno.
Ja sam dokaz. Otišao sam na terapiju i već nakon nekoliko dana osjetio sam da se nešto mijenja. Polako, ali se mijenjalo. Vraćao mi se san pa apetit, a na kraju i povjerenje. Uzimao sam terapiju i pratio upute. Jedna vrsta čuda.